Nakon prvenstva Zlatko Dalić je priznao da je krivo postavio prve dvije utakmice. Iskreno, tu rečenicu ne trebamo ni posebno analizirati jer se sve vidjelo na terenu. Protiv Engleske izašli smo u formaciji koju Dalić godinama nije htio igrati. Nakon jednog poraza odmah ju maknuo, a tek smo protiv Gane počeli izgledati kao Hrvatska koju smo očekivali vidjeti od prve minute prvenstva. Zato me kod ovog turnira najmanje muči samo ispadanje od Portugala i onaj senzor u lopti. Možeš ispasti od tako jake reprezentacije i bez da je itko napravio katastrofu. Mene puno više muči što smo prve dvije utakmice potrošili tražeći plan koji je morao biti spreman prije nego što je prvenstvo uopće počelo. I da odmah razjasnimo nešto. Ovo nije video u kojem ćemo se praviti da su igrači bili savršeni, a Dalić sve uništio. Modrić je napravio glupi penal protiv Engleske, prekide smo branili užasno, a protiv Portugala smo u završnici ponovno pustili igrača da nam zabija glavom. Ali isto tako, nema smisla svaku od tih stvari zvati pogreškom igrača i maknuti izbornika iz priče. Kada se ista slabost vraća iz utakmice u utakmicu, kada promijeniš cijelu formaciju nakon prve utakmice i kada ni tijekom turnira nije potpuno jasno tko ti je prvi napadač, onda više ne pričamo o jednom lošem danu. Hrvatska je na kraju prošla skupinu i protiv Portugala ostala u utakmici do samoga kraja, ali Dalić je otežao posao prije nego što je prva utakmica uopće krenula. Ako volite ovakve iskrene priče o hrvatskom nogometu, pretplatite se na kanal. A sad idemo vidjeti gdje je Zlatko Dalić stvarno pogriješio. Prije prvenstva cilj nije bio osvojiti medalju pod svaku cijenu. Naravno da smo je se nadali, pogotovo nakon svega što je ova reprezentacija radila zadnjih godina, ali nije realno svaki turnir gledati kao medalju ili propast. Ova Hrvatska imala je dovoljno kvalitete da prođe skupinu i onda napravi ozbiljan problem bilo kome u nokat fazi. To smo otprilike i napravili. Zato sam rezultat ne može biti glavni dokaz protiv Zlatka Dalića. Problem je što je i prije prve utakmice bilo previše stvari na koje nismo imali jasan odgovor. Hoćemo li igrati s trojicom ili četvoricom iza? Ili Perišić lijevi bek ili lijevo krilo? Tko je prvi napadač između Budimira, Muse i Matanovića? Ako se vratimo na četvoricu u obrani, tko uopće pokriva bekove ako se netko zlijedi ili uđe u lošu formu? To nisu pitanja koja su se pojavila zbog jedne loše utakmice. Sve se je to znalo i prije prvenstva. Dalić je u Ameriku uzeo samo dva prirodna beka, Guardiola i Stanišića, dok je Perišić ponovno morao krpati lijevu stranu. To može funkcionirati u jednoj utakmici, ali postaje problem kada istovremeno želiš imati opciju igranja i s trojicom i s četvoricom u obrani. Slično je bilo u napadu. Budimir, Musa i Matanović nudili su različite stvari, ali iz prvih utakmica nije se vidjelo da je Dalić odlučio tko mu je prvi izbor i zašto. Sve to možda ne bi izgledalo toliko bitno da smo protiv Engleske izašli u poznatoj postavi i jednostavno izgubili od bolje ekipe, ali Dalić je baš tada odlučio napraviti najveću promjenu. I sve je puklo odmah. Dalić je protiv Engleske krenuo s trojicom u obrani. Iako je godinama govorio da to nije njegov nogomet. Sama formacija s trojicom nije loša i postojala je logika zašto bi ju koristio protiv Engleza. Dodatan stoper trebao je pomoći u 16-tercu, ali nije baš pomogao. A bočni igrači dobiti više prostora prema naprijed. Ali sve to vrijedi samo ako igrači znaju gdje trebaju biti. Hrvatska protiv Engleske nije izgledala kao ekipa koja mjesecima sprema neku novu ideju. Izgledala je kao ekipa koja je nedavno probala. Vidjela da možda može proći i onda odlučila riskirati baš na tom svjetskom. Engleska je to vrlo brzo kaznila. Kod prvog gola Modrić radi prekršaj za penal koji igrač s njegovim iskustvom stvarno ne smije napraviti, to si moramo priznati. Tu nema potrebe izmišljati neke velike taktičke teorije, to je njegova greška. Kod drugog gola Kane nakon kornera ostaje praktički sam. Nekoliko naših igrača gleda loptu i nitko ne preuzima odgovornost. Kasnije ponovno loše reagiramo i završavamo s 4 primljena gola. Dalić je poslije rekao da problem nije bila sama formacija, nego 3 poklonjena gola. I okej, stvarno smo ih poklonili. Samo što kada u jednoj utakmici pokloniš 3 ili 4 gola na nekoliko različitih načina, onda to više nije samo nesretan trenutak jednog igrača. Onda cijela ekipa nije bila spremna za ono što ju čeka. Prema naprijed smo čak i pokazali da možemo napraviti probleme Engleskoj. Zabili su Baturina i Musa, pa je bilo još jasnije da kvaliteta nije nestala. Mi smo si samo najtežu utakmicu skupine dodatno zakomplicirali planom u kojem se ni sami nismo osjećali sigurno. Dalić je nakon toga priznao da je pogriješio i odmah najavio povratak na stari sustav. To mu treba priznati.
Mogao je gurati istu priču još 2 utakmice samo da dokaže da je bio u pravu, ali nije. Vidio je da ne ide i promijenio je. Samo što to priznanje istovremeno potvrđuje cijelu kritiku. Ako si nakon prve utakmice već odustao od ideje s kojom si došao na prvenstvo, onda očito nisi dovoljno dobro pripremio početak turnira. Nakon tog poraza više nije bilo prostora za nove pokušaje. Protiv Paname trebalo je pobijediti bez obzira na igru, jer bi nam još jedan kiks praktički završio prvenstvo. Vratili smo na četvoricu iza i odmah je sve izgledalo barem malo normalnije. Ali nismo odjednom počeli igrati dobro. Hrvatska je igrala u grču, dosta sporo i s osjećajem da svi znaju što će se dogoditi ako ponovno kiksamo. Panama je bila najslabija ekipa u skupini i očekivalo se da ćemo tu utakmicu riješiti bez previše drame, a mi smo se opet mučili stvoriti nešto konkretno. Dalić je u nastavku uveo Budimira i upravo je on zabio nakon Stanišićevoga ubačaja. To je bilo dobra zamjena. Budimir je napravio ono zbog čega je ušao i doneo nam je 3 boda bez kojih bi cijelo prvenstvo praktički završilo. Ali baš taj gol ponovno je otvorio pitanje napadača. Protiv Engleske krenuo je Musa i zabio. Protiv Paname utakmicu je riješio Budimir s klupe. Matanović je čekao svoju situaciju jer donosi visinu, snagu i drugačiji način igre. Nije problem rotirati napadače, ali iz tih poteza nije se vidio jedan glavni plan. Za svaku odluku moglo se pronaći neko objašnjenje, a zajedno su ipak ostavljali dojam da se napad slagao usput. Pobjedili smo i to je tada bilo najvažnije. Nismo trebali previše analizirati igru i obranu i sve ostalo. Samo što nakon utakmice i dalje nisi mogao reći da Hrvatska zna kako želi zabijati golove. Panama nam je kupila još jednu priliku, ali tek je utakmica protiv Gane trebala pokazati jesmo li stvarno nešto popravili ili smo samo preživjeli protiv najslabije ekipe u skupini. I tek tada je Hrvatska prvi put na prvenstvu izgledala kao da se igrači ne moraju svake 2 minute pogledavati i provjeravati gdje tko stoji. Četvorica iza, poznatiji raspored u sredini i puno više slobode za Sučića, koji u 31. minuti zabio odličan gol iz daljine. I tu Daliću stvarno treba dati zaslugu. Promijenio je ono što nije valjalo, smirio ekipu nakon teškog poraza i doveo nas do 6 bodova u zadnja 2 kola. Ali čak i u našoj najboljoj utakmici skupine ponovno se pojavio isti problem. Gana zabija nakon slobodnog udarca. Ponovno prekid, ponovno loša reakcija i ponovno osjećaj da protivnik od svake lopte ubačene u naš 16-terac može napraviti kaos. Na kraju nas je spasio Vlašić, koji je nakon Modrićeva kornera zabio za 2-1. Malo ironično, prvi put smo mi nekoga kaznili iz prekida, baš u utakmici u kojoj smo još jednom pokazali koliko ih loše branimo. Prošli smo skupinu i Dalić je napravio ono što je morao. Neću se praviti da mu ni to ne valja, samo zato što mi je naslov videa i thumbnail kritičan. Ali ne mogu ni ignorirati da smo tek u 3. utakmici došli do formacije i igre koja je trebala biti početna točka cijelog turnira. Kada se cijela skupina pogleda kao jedna priča sad kad smo sve ovo prošli, vidi se i najbolja i najgora strana Dalića prvenstva. Protiv Engleske nam je stvorio problem, protiv Paname ga je počeo popravljati, a protiv Gane napokon je pronašao nešto što funkcionira. Samo što na svjetskom prvenstvu nemaš baš luksus koristiti prve 2 utakmice za eksperimentiranje i otkrivanje ono što je trebalo znati prije turnira. Dalić je nakon Engleske govorio o poklonjenim golovima i to je bio dijelom u pravu. Trener ne može ući u teren, maknuti Modrićevu nogu prije faula za penal ili osobno skočiti s Kaneom na korneru. Ali obrana prekida nije samo stvar jednog duela. To se trenira. Dogovara se tko čuva kojeg igrača, tko napada prvu loptu i tko pokriva prostor. Kad to ne funkcionira, izgleda baš kao što je Hrvatska izgledala na ovom prvenstvu. Protiv Engleske Kane ostaje sam nakon kornera. Protiv Gane primamo gol nakon slobodnog udarca. Protiv Portugala penal ponovno dolazi iz gužve nakon kornera, a pobjednički gol primamo nakon ubačaja u završnici. Nisu sve 4 situacije iste i ne može se Zlatko Dalić kriviti za sve te situacije. Vlašićev potez protiv Portugala bio je nepotreban, a Ramosa su naši igrači morali bolje zatvoriti. Ali kada te cijeli turnir boli ista stvar, kada se stalno mučimo s tim jebenim prekidima, Dalić i njegov stožer moraju uzeti dio svoje krivnje. I tu se najbolje vidi razlika između pogreške igrača i problema koji dolazi iz klupe. Igrač pogriješio u jednom duelu. Problem za izbornika nastaje kada cijela ekipa iz utakmice u utakmicu završava u istim lošim situacijama. Dalić je popravio formaciju, ali nije uspio popraviti ono što se događa kada lopta dođe u naš 16-terac. Čudno je reći da Dalić sam sebi nije olakšao posao,
ali upravo je tako izgledao popis. Ako već želiš imati opciju igranja s trojicom i četvoricom iza, onda trebaš dovoljno igrača za obje varijante. Hrvatska je umjesto toga ovisila o tome da Gvardiol, Stanišić i Perišić pokriju praktički sve što se može dogoditi na bokovima. Takve stvari se na turniru brzo osjete. Ako Perišića spustiš nazad, gubiš ga bliže golu, a svaka ozljeda ili loša forma odmah ti mijenja cijelu postavu. S napadačima je bilo obrnuto. Tamo smo imali više opcija, ali nijedna nije dobila osjećaj da je stvarno broj 1. Budimir je dolazio nakon odlične klupske sezone i zabio je važan gol protiv Paname. Musa je pogodio protiv Engleske. Matanović je bio koristan kada je trebalo igrati direktnije. Ali opet smo cijelo prvenstvo mijenjali između njih, bez osjećaja da znamo točno koji nam najbolje paše. Možda niti jedan od njih nije napadač oko kojeg gradiš cijelu repku, ali onda je još važnije točno znati kako ćeš koristiti ono što imaš. I zato pitanje Belje nije samo navijačka priča o igraču koji zabija u Dinamu. Pitanje je jesmo li na popisu stavili profil igrača koji bi nam dao još jednu mogućnost dok smo istovremeno na prvenstvu tražili pravog napadača. To neću sada rješavati jer ovo zaslužuje poseban video, ali definitivno pripada ovoj priči. O Portugalu sam već napravio cijeli video i nema smisla ponovno sad 10 minuta pričati o VAR-u, senzoru, poništenom golu, kosi, glavi i ostalom. Za ovu temu bitno je nešto drugo. Hrvatska je protiv Portugala izgledala kao reprezentacija koja zna što želi. Vratili smo se na četvoricu iza. Perišić je igrao bliže golu. Sredina je imala smisla i protiv jednog od favorita prvenstva nismo izgledali izgubljeno. Zato neću Sardaliću ulijepiti poraz od Portugala kao da nas je taktički uništio. Nije. Penal dolazi nakon Vlašićeva držanja, drugi gol nakon loše reakcije na ubačaj, a sve ostalo oko kraja utakmice već smo dovoljno prošli u prošlom videu. Baš ta utakmica zapravo najviše ide u obranu igrača. Pokazala je da ova Hrvatska nije bila prestara, preslaba ili potpuno potrošena. Još uvijek je mogla igrati s Portugalom i natjerati ga da se muči do samoga kraja. A meni je to istovremeno i najveća zamjerka Daliću. Ako je ekipa protiv Portugala mogla izgledati tako, zašto je na početku prvenstva izgledala kao da tek otkriva neku vlastitu igru? Ne tvrdim da bismo s drukčijim planom pobijedili Englesku ili sigurno otišli dalje. Možda bi konačan rezultat bio isti, ali barem prvi poraz ne bismo koristili kao skupu pripremnu utakmicu. Zato kad kažem da Hrvatska nije zakazala, ne mislim da je odigrala neko posebno dobro prvenstvo. Bilo je loših utakmica i glupih greški, bilo je i senzora i svakakvih pizdarija, ali prošli smo skupinu i protiv Portugala pokazali da možemo igrati ozbiljan nogomet. To je otprilike razina koju je ova reprezentacija realno imala. Dalićev problem nije bio samo rezultat. Problem je što je na prvenstvo došao s previše neriješenih stvari. Promijenio je formaciju baš kada je trebao biti najsigurniji u nju. Poveo je premalo prirodnih rješenja na bokovima. Nije do kraja riješio tko vodi napad. Obranu prekida nije popravio ni nakon što nas je već koštala. Nakon toga je smirio situaciju, vratio se onome što igrači znaju i izvukao ekipu iz problema. To je razlog zašto ovaj video ne može završiti pričom da je Dalić loš trener ili da su sve medalje prije ovoga bile sreća. To bi jednostavno bilo glupo. Čovjek koji je Hrvatsku odveo do srebra, bronce i finala Lige nacija ne može se objasniti samo srećom. Ali isto tako te medalje ne znači da mu se zadnji turnir ne smije kritizirati. Ovo prvenstvo nije izgubio jednom izmjenom protiv Portugala. Puno više ga je koštalo ono što nije riješio prije Engleske. Igrači nisu napravili čudo, ali nisu ni zakazali. Dalić je ispravio dio svojih pogreška, ali ih je prije toga sam stvorio. Naslov i thumbnail su možda grubi, ali po meni i pošteni. Hrvatska nije zakazala. Dalić je. A jedna od odluka koje još nismo stvarno otvorili je popis napadača. Je li Dion Drena Beljo stvarno treba biti na svjetskom prvenstvu? Je li njegova forma u HNL-u bila dovoljna? I bi li Hrvatskoj uopće donio ono što je nedostajalo? To je tema sljedećeg videa. A za ovaj mi napišite iskreno. Je li Dalić loše pripremio prvenstvo ili mu treba dati dovoljno priznanja zato što je nakon Engleske ipak uspio sve okrenuti? To bi bilo to za ovaj video. Pretplatite se na kanal.